Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 19. lipanj 2026. Hajduk na pragu rekordnog sponzorstva. Hitebejte nudi 10 milijuna eura za 5 godina. Splitski nogometni klub Hajduk očekuje službenu ponudu ukrajinske tvrtke Hitebejte za potencijalno najveći sponzorski ugovor u svojoj povijesti. Prema dostupnim informacijama, ponuda bi trebala stići početkom sljedećeg tjedna i uključuje petogodišnje partnerstvo vrijedno 10 milijuna eura neto, što iznosi 2 milijuna eura po sezoni. Osim toga, postoji mogućnost dodatnih bonusa te financijske pomoći kod dovođenja novih igrača, s ciljem osiguravanja značajnih sredstava za klub. Plenković uvjerava u dovoljna EU sredstva za Hrvatsku u novom proračunu. Hrvatski premijer Andrej Plenković izjavio je u Briselu da će Hrvatska i dalje imati dovoljno sredstava iz europskih fondova u novom proračunu Europske unije za razdoblje 2028. spojnica 2034. Čelnici država članica EU-a raspravljali su o predstojećem proračunu, a Plenković je naglasio da će europski proračun i dalje služiti kao razvojna poluga za Hrvatsku. Premijer je također poručio kritičarima u Hrvatskoj da ne šire strah, te da će biti grublji ako nastave s pretjerivanjem u svojim izjavama. Rasprava o novom proračunu, koji se tradicionalno vodi oko financijskih iznosa, tek je započela. Zelenski: Ukrajinska vojska je druga najsnažnija u NATO-u, savezu treba Ukrajina. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da ukrajinske oružane snage predstavljaju praktički drugu najjaču vojsku unutar NATO saveza. Naglasio je da je ta snaga već prepoznata od strane čelnika zemalja članica. Zelenski je također ustvrdio da je ukrajinska vojska dokazala svoju sposobnost da se suprotstavi ruskim snagama, koje se smatraju drugima po jačini u svijetu. Predsjednik Ukrajine smatra da NATO treba Ukrajinu te je izrazio uvjerenje da ruski predsjednik Vladimir Putin teži obnovi Sovjetskog saveza, što bez Ukrajine ne bi bilo moguće. Reforma korporativnog upravljanja u državnim tvrtkama kreće na jesen. Potpredsjednik vlade i ministar financija Tomislav Ćorić predstavio je prvi paket provedbenih propisa za reformu korporativnog upravljanja u tvrtkama u vlasništvu države. Cilj reformi je uspostava modernog sustava upravljanja, a izbor novih uprava očekuje se početkom 2027. godine. Predstavljeno je 5 od ukupno 9 podzakonskih akata, uključujući vlasničku politiku i uredbu o izboru i imenovanju. Operativna provedba reforme započet će na jesen, nakon što svi propisi budu potvrđeni na vladi, a temelji se na zakonima o pravnim osobama u vlasništvu RH i o Centru za restrukturiranje i prodaju, CERP, koji su stupili na snagu u listopadu. Mađarski ustav ograničio mandat premijera na 8 godina. Mađarski predsjednik Tam Sulok potpisao je izmjene ustava koje ograničavaju mandat premijera na najviše 8 godina. Ova promjena praktički onemogućuje bivšem premijeru Viktoru Orbanu povratak na čelo vlade, čime se označava kraj njegove 20-godišnje ere vladavine. Vlada najavila reformu upravljanja državnim poduzećima s ciljem profesionalizacije. Ministar Ćorić predstavio je plan reforme upravljanja državnim tvrtkama, usmjeren na modernizaciju sustava i profesionalizaciju vodstva. Novi proces izbora uprava i nadzornih odbora, prema najavama, trebao bi biti transparentniji, s jasnim kriterijima i smanjenim političkim utjecajem. Uvođenje strožih pravila za imenovanje čelnih ljudi u javnim poduzećima jedan je od preduvjeta za ulazak Hrvatske u Organizaciju za ekonomsku suradnju i razvoj, OECD. Očekuje se da će prvi izbori prema novom modelu biti provedeni do početka 2027. godine. Srbija: vlast optužuje studente za planiranje ubojstva Vučića i građanskog rata. Visoki dužnosnici Srbije, uključujući predsjednicu Skupštine Anu Brnabić i ministra unutarnjih poslova Ivicu Dačića, iznijeli su teške optužbe protiv studentskog pokreta koji organizira prosvjede. Tvrde da su studenti planirali izazvati građanske sukobe, destabilizirati državu te organizirati ubojstvo predsjednika Aleksandra Vučića. Ove optužbe dolaze nakon priopćenja Višeg javnog tužiteljstva u Beogradu, koje navodi da je istraga utvrdila planove studenata o korishatenju zvučnog topa tijekom prosvjeda 15. ožujka. Prosvjed je uslijedio nakon tragedije u Novom SAD-u 1. studenoga 2024. kada je poginulo 16 osoba zbog pada nadstrešnice. Europa pod udarom toplinskog vala,
temperature dosežu 40 Celzijevih stupnjeva. Novi toplinski val pogodio je Europu, protežući se od Španjolske do Ujedinjenog Kraljevstva, s temperaturama koje će ovog vikenda doseći vrhunac, osobito u Francuskoj. U Francuskoj će 2/3 departmana biti u narančastoj razini pripravnosti, uključujući Pariz, što je dovelo do otkazivanja nekih događaja poput festivala glazbe. Meteorolozi predviđaju da će vrućine biti dugotrajne i intenzivne, s temperaturama koje bi mogle doseći 40 Celzijevih stupnjeva. Ovo je drugi toplinski val koji pogađa zapadnu Europu u kratkom vremenskom razdoblju, a stručnjaci ga povezuju s klimatskim promjenama. Ebola ugrožava zdravstvene radnike u DR Kongu i Ugandi. Svjetska zdravstvena organizacija, WHO, izrazila je zabrinutost zbog širenja ebole u Demokratskoj republici Kongo i Ugandi. Virus je zarazio 75 zdravstvenih djelatnika, od kojih je 17 preminulo. Situacija se i dalje teško stavlja pod kontrolu. Volkswagen ukida više od 28.000 radnih mjesta do 2030. Njemački automobilski koncern Volkswagen planira ukinuti više od 28.000 radnih mjesta do 2030. godine. Ova odluka dio je strategije drastičnog smanjenja globalnih proizvodnih kapaciteta. Cilj je stabilizirati poslovanje i očuvati profitne marže usred ekonomske krize. Masovni valovi otpuštanja radnika su najavljeni. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.